Sve vas srdačno pozdravljam na početku ove nove akademske godine u ozračju molitve izaziva Duha Svetoga. Gledajući svijet oko sebe, primjećujemo kako se taj svijet vrtoglavo mijenja i kako sve više koji se bavite znanošću. Danas, međutim, zastrašujuća ideja da se po broju ateista, agnostika i nevjernika statistički izračunava čak i napredak nekog društva, pa bi prema toj teoriji koja je temelj takve prakse bila naprednija društva u kojima je više agnostika, ateista i nevjernika, a zaostalija ona društva u kojima ih je manje, je ono što osobito potiče na uzbunu. U posljednje vrijeme su lobiji koji stoji iza takvih teza u Hrvatskoj sve glasniji. Kako to pokazuje i naslov i sadržaj jednog vrlo svježeg intervjua na jednom od naših dubrovačkih portala koji se vjerom i vjerskim pitanjima najčešće bavi u negativnom kontekstu, a u kojemu se ovo društvo u tom intervju poziva da se oslobodi katoličkog terora, a čemu je preduvjet, vjeronauk treba maknuti iz škola, križeve s javnih mjesta, a crkva se treba prestati financirati iz proračuna. Dakako da trebaju prestati ovakve mise na početku akademske godine. U ovom smjeru idu i pojmovi koji vjernike svrstavaju one koji su konzervativni, to u današnjem stilu izražavanja najčešće znači zaostali, oni koji su out, a nevjernike one koji su liberalni, što bi značilo i napredni, one koji su in. Iako mi znamo da su ovakve teze besmislene, povijest nam pokazuje da suvremena znanost svoje postojanje u velikoj mjeri može zahvaliti upravo kršćanstvu, bez kojeg u ostalom ne bi bilo niti suvremenih sveučilišta. Ipak, ove teze ne smijemo ne primijetiti,